Veliki pozdrav, današnja avantura je na biciklu. Uputio sam se ka bike parku Rudine, ostanite sa mnom do kraja videa i uživajte. Najava vremena za današnji dan je bilo sunce, a samo što sam ja sjeo na biciklo, sunce je zašlo. Krenuo je neki vjetar, ali nema veze. Kada vozim biciklo, najbitnije mi je da se što prije isključim sa glavnih saobraćajnica. I upravo sam to i uradio. I od ovog trenutka počinje uspon ka bike parku Rudine. Jedan fin spust iz asfalt, ali zato odmah ide uspon. Podugo ovo brdo. Ovo uspon nije baš tako jednostavan. Ili ja nemam kondicije. Nešto jeste. Upravo prolazim kroz zaseok Tadiće i evo gore možete vidjeti Djerinsku planinu iza ovih kuća ovamo. Sada prolazim kroz Atlić mahalu. Napokon sam ušao u šumu. Imamo još malo asfalta i onda divljina. Brdo nikad kraja. Napokon nešto ravnija dionica puta. Sada se nalazim na prisadama, ova lokacija se tako zove. Iako sam prošli video snimao, išao na vrh Mramor, opet ću ići na Mramor. Jer je malo zahtjevnije se kura dođe na vrh, a spustavi tamo na drugu stranu se stvarno prelijep. Pa ću to uraditi. Stvarno nevjerovatan miris borovine. I evo ga, sada smo krenuli sa usponom na Mramor. Teška dionica, težak teren za kretanje. Uspio sam se izboriti sa ovim dijelom ovdje, ali idemo dalje. Ne znam koliko kamera pokazuje nagib ovdje, ali jako je teško. I evo nas na vrhu. Na vrhu se neću zadržavati, već znam jednu drugu lokaciju gdje ću odmoriti, pa evo krećem prema tamo. Spust je ovdje stvarno divan. Prelijepo. Opet je bilo pedalanje uzbrdo. Opet imamo jednu sekciju nizbrdo. I onda još malo uzbrdo i na mjesto gdje sam planirao odmarati. Ćemo doći.
Ovdje su bila neka dešavanja. I evo lokacija gdje ću praviti pauzu. Nema ljudi, tišina, mir. Sve ono što sam rekao na početku za vrijeme, pada uvodi jer izašlo sunce i jako grije, pa se moram pomjeriti njegovu hladovinu. Našao sam jedan ovdje skriveni dio sa hladovinom. Danas ništa neću praviti da jedem, sam sam, pa sam ponio samo onako neke grickalice, sok, da malo iščilam i idemo dalje. Pauza je gotova, nastavljamo dalje. Težak teren za kretat se. Uživancija, a i opasno. Mora se smeće neko naći u prirodi, nemoguće bez toga. Morao sam da stanem i da ispričam jednu priču vezanu za biciklistički klub Živince. Klub je nastao 2009. godine, osnovan je 2009. godine i od tad pa do sada označene stotine kilometara brdsko-biciklističkih staza na širom području grada Živince. Čak smo i te staze ubacivali na neke određene internet servere kao i na Garmin i ne znam, na aplikaciju Komoot, tako da svako ko ima Komoot instaliran na mobitelu može vrlo lagano da se kreće kroz šume. A pored aplikacija označavane su i staze kroz ove znakove. I moram reći da smo napravili jednu veliku grešku iz najbolje namjere, kažem, htjeli smo da privučemo ljude kako bi došli da voze biciklo i da uživaju u prirodi, da se bave nekim zdravim životom. Međutim, te staze su počeli da koriste isto tako i svi oni koji voze neka motorna vozila po šumama i tako narušavaju i prirodu, prirodni sklad u šumi.
Pa eto, ne znam šta bi rekao na to, je li to ok, ali šta je tu, je takva je naša država gdje se ne poštuju zakoni, tako ni priroda nije pošteđena svega toga. Došao sam na lokaciju koja se zove Abukino turbe. Jedna zanimljiva lokacija, historijski zanimljiva. Nalazim se u mjestu Suha kod Živinica. I ovo je lokacija, kako sam već rekao, koja se zove Abukino turbe. Naime, ovo je turbe Ibrahima Dervišovića, u narodu poznato kao Abuka. On je živio prije nekih otprilike 200 godina, a iza sebe je ostavio dubok trag u tradiciji ovog kraja. Za njega se vežu mnoge legende, pa tako da je jedna od legendi je da je pao u zarobljeništvo u Rusiji, negdje u Moskvi. I eto, zahvaljujući svojoj duhovnoj spoznaji uspio se vratiti kući. Pored te legende koja kaže da je završio zarobljeništvo u Moskvi, još jedna od legendi kaže da je svojim dovama, molitvama pomogao vojnicima koji su odlazili u razne bitke. Još jedna od legendi koja priča o njemu kaže da su ga odmetnici neki u nekim šumama uhvatili kada je skupljaju drva i pokušali su da mu zgule kožu, tako predanje kaže. I nakon što je preživio opet je molio se Bogu i nakon svojih dova sve rane su mu zacijelile. Evo vidite turbe i sa druge strane. Mislim da je ovaj gore pokrov, kako da ga nazovem, prije nekoliko godina urađen kako bi sačuvao ovaj originalni objekat ispod. A ovdje možete vidjeti da se nalazimo u starom mezariju. Veliki broj starih nišana. Kao što možete vidjeti, ovo je jedna jako lijepa lokacija, ujedno izdignuta ovdje iznad okoline. A ono što je zanimljivo jeste, odavde se stvarno pruža jedan lijep pogled, iako je sada šuma i ne vidi se baš najbolje, ali najzanimljivije predanje koje se veže za Abuku jeste da je on rekao: sve dok seže moj pogled, nikad ovu zemlju neće neprijatelj zauzeti. Pa eto, zanimljivo je stvarno da ovdje se pruža pogled na sve strane, a i zanimljivo predanje svakako. Napuštamo lokaciju gdje se nalazi turbe i idemo dalje. Ponovo smo na asfaltu. Ovdje negdje mi je skretanje, valjda ga ne profulam. Evo ovdje. Zadnji puta kada sam prolazio odavde bio je makadam. I opet brda. Još malo je kraj brda i to je za danas posljednje brdo.
Ne volim voziti cestama glavnim i asfaltom nikako. Iako nekada vozim i cestovno biciklo, ali mi nikada nije jednostavno voziti ovdje. To bi bilo to za danas. Nadam se da ste uživali kao što sam i ja i vidimo se idući put.